ovo trebalo nakon one pešite kokaina. Dakle, ono što vjerujem većina građana je primijetila, evo me nikako ne primijete, da zostaje u fokus je da je Zoran Milanović prvi prema meni, ali ja ću reći predsjednik vlade, uputio nekoliko iznimno oštrih optužbi koje spadaju u sferu, znači, ja bih rekao, ludina. Radi se da se optužio i pozvao DORH, da se istražimo predsjednik vlade Plenković i ja, da između sebe imamo nekakve transfere novca, on čak zna da se radi o kešu. Ja sam više puta pozvao Zlatu Hrvoje Šipek, državnu odvjetnicu, neka nešto napravi po tom pitanju. Dakle, ona je odavno, kao što su i mene, što i mene policija pitala za sadržaj rečice, trebala je Zorana Milanovića dovesti na obavijesni razgovor i pitati ga za koje informacije on ima. Dakle, dvije su mogućnosti. Ili će Andrej Plenković i Hrvoje Zekanović u zatvor zbog toga što smo imali nekakve nevažne transfere novca. Druga je mogućnost da Zoran Milanović završi u ludnicu, jer izmišlja. Ajde, ipak bude malo blaže da mu da, malo kršćanski, još treća mogućnost. Nek se čovjek ispriča. Moj postupak danas ovdje je upravo uzrokovan tim njegovim izjavama koje je ponovio 10 puta u kamere. Možda sam sreća da to nije dobio ovdje, ali mislim da je trebalo. Zlata Hrvoje Šipek, državna odvjetnica, je trebala postupiti po tom pitanju. S druge strane moram reći ovo, ne pada mi na pamet ići sada u restoran i sjediti za tzv. VIP stolom sa Zoranom Milanovićem. Neko on slobodno poradi na komentaži svoje glave u šibenskom restoranu, drago mi je da će to napraviti, ali ne pada mi na pamet. Dakle, gospodin Milanović, što se mene tiče, je završio svoj posjet Šibeniku, ja idem kući pohrati bilete. Ok. Hoće biti za mene, kažem ja.